Nakon što je Služba za financije, privredu i društvene djelatnosti u saradnji sa organizacijom porodica šehida i poginulih boraca Visoko 92 okončala proceduru izbora najuspješnijih literarnih radova u povodu Dana šehida na temu sjećanje na šehide za učenike osnovnih i srednjih škola grada Visokog, gradonačelnica Amra Babić upriličila je prijem za najuspješnije učenike na konkursu. Već dugi niz godina mi zajedno sa organizacijom Porodica Šehida raspisujemo i provodimo ovakav konkurs. Ove godine je bilo malo neobično da ga provedemo zbog toga što škole nisu radile svoje redovne aktivnosti, nastava se odvijala online i bilo je malo teže doći i do učenika i do nastavnog osoblja i bilo je nekako malo teže da se i ti radovi prikupe, ocijene, odaberu, ali evo, hvala Bogu, uspjeli smo i time smo pokazali da nema ništa nemoguće. Može biti lakše ili teže, ali nemoguće ne postoji. Sve je moguće samo kad se hoće. Mi smo i ove godine obezbijedili nagrade koje su u formi novčanih nagrada i te nagrade su za 3 prvoplasirana najbolja rada u konkurenciji osnovnih škola i 3 najbolja rada u konkurenciji srednjih škola. Mi smo imali namjeru i bilo je planirano da se najbolji radovi u ova dvije kategorije pročitaju na spomen obilježju, znači na sam dan šehida. Međutim, zbog pandemije, zbog zabrane okupljanja javnih skupova, mi smo od te ideje odustali i onda smo se dogovorili da napravimo jedan ovakav prijem na kojem ćemo porazgovarati sa najboljim spisateljicama, jer ste sve djevojke, i podijeliti ove nagrade, uručiti ove nagrade i dati vam podršku da i dalje i u narednom periodu pišete, da se izražavate lijepom riječu i da tu lijepu riječ ne koristite samo kad pišete, nego i u razgovoru sa ljudima, jer je lijepa riječ jedno veliko bogatstvo i lijepa riječ je nešto što uljepšava ovaj svijet. I ta naša međusobna komunikacija u kojoj često zaboravimo da se jedni prema drugima trebamo ponašati fino i sa osmijehom i sa lijepom riječu, nek bude evo nekakva poruka samog našeg današnjeg sastanka i našeg današnjeg druženja. Na raspisani konkurs pristiglo je 48 radova. Komisija je odabrala po 3 najbolja rada u konkurenciji osnovnih i srednjih škola. Čestitke najuspješnijim uputile su i predstavnice organizacije Porodica šehida i poginulih boraca Visoko 92. Gradonačelnica Amra Babić i Halima Subaša u ime organizacije Porodica šehida i poginulih boraca Visoko 92 dodijelile su nagrade najuspješnijim u konkurenciji za učenike osnovnih škola. Prvu nagradu osvojila je Elma Mostić, učenica osnovne škole Alija Nametak Buci. Druga nagrada Nedžla Šečerović, učenica osnovne škole Kulin Ban Visoko. I treću nagradu osvojila je učenica Ajna Breščić iz osnovne škole Safet Begbašagić Visoko. U konkurenciji za učenike srednjih škola prvu nagradu osvojila je učenica Neira Suljić iz mješovite srednje škole Zija Hadizdarević Fojnica. Drugu nagradu osvojila je Selma Breščić, učenica mješovite srednje škole Hazim Šabanović iz Visokog, dok je treću nagradu osvojila učenica Merijem Buza iz Visočke gimnazije. O načinu prijave na ovaj konkurs, ali i tome što za njih predstavlja ova nagrada, razgovarali smo sa prvonagrađenim učenicama. Ja se zovem Nira Suljić, dolazim iz Visokog i pohađam srednju mješovitu školu Zija Hadizdarević, dislocirana nastava u Kiseljaku. Prijavila sam se na ovaj konkurs, mislim, vidjela sam prvo da je izašao na Facebook stranici i odlučila sam što da propustim tu priliku, pošto jako volim da pišem, pogotovo i da čitam. Odlučila sam da pokušam da ja nešto napišem i eto, uspjelo je. Osvojila sam prvo mjesto. Ja sam Osić Elma, učenica sam osnovne škole Alija Nametak na Bucima. Ja sam se prijavila na ovaj konkurs zbog toga što mi je nastavnica poslala i ovom prilikom bi voljela da se zahvalim svojoj nastavnici bosanskog jezika i književnosti Amri Trako. Osvojila sam prvo mjesto i ova nagrada mi veoma znači zbog toga što želim da se nastavim dalje da pišem i da nastavim dalje da se bavim književnošću. Uz čestitke nagrađenim, ali i svim onim koji su učestvovali na ovom konkursu, još jednom ističemo značaj sjećanja na najbolje sinove Bosne.
u očuvanju njihove uloge u miru koji danas imamo i stvaranju države u kojoj zajedno živimo.